godinu dana o tome razgovarali, prezentiralo im se to i ljudi su odlučili da u Koprivničkom Ivancu, gdje je predsjednik HSS-a, bude odlagalište, regionalno odlagalište otpada. Ja vam samo hoću reći da iz odlagališta otpada smo spremni raditi famu, spremni smo s toga raditi probleme, a ono što vam tvrdim da će odlaganje otpada i to biti jedan od najvećih biznisa u Republici Hrvatskoj i možda ćemo se mi razgovarati za godinu i pol i dvije ili vi s nekim drugim oko toga da neke općine žele u svoju općinu da im dođe odlagalište otpada, jer to znači puno veća naknada, to znači stvarno uređeno mjesto, to znači puno bolji izvori prihoda i puno bolje mogućnosti stanovnicima toga mjesta da neke svoje druge ambicije, neke svoje druge želje zadovolje, jer je općinski proračun puno puniji. Evo, o konkretnoj lokaciji, ona je izabrana, koliko sam ja informiran, po stručnim podlogama, to brane stručnjaci. Bilo je 8 njih u užem izboru i izabrane ove. Da, i to brane stručnjaci, a kada struka nešto, znate, mi smo uvijek zazivamo struku, znate, uvijek velimo, idemo maknuti politiku, ajmo dati struku. Kada struka da odgovor, onda velimo, sad nam ne paše, ako nama ne paše, sad bi mi opet malo politike. Ne? Ja mislim da tu ima dosta politike, da je tu politika se uplela, ali nažalost ono što je bitno reći da morate gledati odgovorno prema svojem mjestu, odgovorno prema županiji, prema Hrvatskoj. Možda ipak, osim dobivanja, ako smijem reći, političkih poena, možda ipak trebate prvo napraviti ozbiljne rasprave, ozbiljne argumente suočiti, jer ne vidim u tim raspravama kroz novine, to ne vidim ozbiljnih argumenata, znate, da neko kaže bit će ovo, pokazatelji, sve. Struka to brani, struka objašnjava. Rekao sam vam primjer gospodina Friščića i Koprivničkog Ivanca i regionalnog odlagališta, znači sigurno čovjek to ne bi radio maltene na svojem dvorištu, to mu je 400 metara od kuće, ne bi to radio da ne zna da će tu biti vrhunska tehnologija i da će to stvarno biti vrlo, vrlo dobro zbrinuto. S obzirom da ste vi vijećnik u Gradskoj skupštini Grada Zagreba, u razgovorima do sad sam imao, informacije sam dobio od gospodina dožupana Tomljenovića, da cijena takvog skladištenja i biorazgradnja otpada je 500 kuna po kubiku, za razliku što grad plaća sadašnjih 1000 i nešto kuna. Pa kako, da li bi mogao i Grad Zagreb, ne znam, eventualno u doglednom vremenu krenuti sa takvim modelom skladištenja otpada? Pa ne da Grad Zagreb bi mogao, nego Grad Zagreb će morati. Grad Zagreb je srećom produžena dozvola za Jakuševac da se još odlaga. Ova godina je trebala biti zadnja godina odlaganja na Jakuševcu. I sad srećom za, ako smijem reći, vlast u Gradu Zagrebu, ali loše za stanovnike Jakuševca je da je to produženo. I da će to još tamo trajati. Ono što je sigurno, i to je znači nemogućnost bila dogovora Grada Zagreba, Zagrebačke županije oko zajedničkog odlagališta. Činjenica da Grad Zagreb i Zagrebačka županija moraju naći zajednički jezik, da Grad Zagreb i Zagrebačka županija bi trebali naći, ako je to, Ivanić, gdje je to mjesto, mislim, pitanje, znači naći odlagalište otpada i da Grad Zagreb bi sa financiranjem toga, jer ipak je i veći, ako smijem reći, proizvođač otpada i veći korisnik toga, pogotovo ako nije na njegovom području, sigurno bi mogao u financiranju toga iznijeti puno veći teret. Mislim da bi to bilo realno, ali mislim da za to možda u ovom trenutku u Zagrebačkoj županiji su odnosi politički sređeni, odnosno postoji većina i župan, neposredno izabran i skupština su jedno i nema kohabitacije vlasti. U Gradu Zagrebu u ovom trenutku postoji neposredno izabran gradonačelnik koji nema većinu u skupštini, znači postoji kohabitacija. Bojim se da za bilo koju odluku što se događa i sa Varšavskom, sa dosta stvari, naprosto za nijednu odluku s kim razgovara. Znate, ne možete uvijek, jer ako jedan predloži, drugi su protiv. Pa je sad problem ko da vam bude uopće sugovornik, ko da vam bude sugovornik i ko je taj koji odlučuje. Razumijete, da li većina u skupštini, da li neposredno izabran gradonačelnik, i mislim da je to najveći problem u ovom trenutku u dogovaranju da se iznađe zajedničko rješenje. Govorili smo o danima branitelja. Bili ste na skupovima ovih dana? Evo, bili smo i danas na skupštini Grada Zagreba, svečanoj sjednici. Svečanoj sjednici. Imao sam priliku prošli tjedan razgovarati sa predstavnikom HVIDRA Grada Zagreba, gospodinom Panžom, pa me upozorio na stavak da na Gornjem gradu na oltaru domovine više ne gori plamen vječni. Da li ste upoznati s tim? Pa moram priznati, evo, hvala na informaciji, nisam upoznat, kao gradski zastupnik ću već sutra i pitati to prema gradu i odgovornim, ali ono što bih rekao možda, ako smijemo reći tome, znate, mi sad se i zbog povlaštenih mirovina i svega, a i sam bio 3 godine u Domovinskom ratu, branitelji su došli na nekakav, ako smijem tak reći, nekakav loš glas, ako smijem to reći, i onda ono što me možda i ljuti, slažem se da možda u materijalnim, ako je kriza u državi, da se možda i u materijalnim pravima treba negdje odreći nečega, treba pomoć, treba biti, ako smo prvi bili na braniku, mislim nemam mirovinu, da ne bili to, shvatili me to, ali ljudi koji su branili domovinu uvijek imaju to domovinski osjećaj da je kriza, da treba pomoć i oni će i od sebe otkinuti. Ali ono što je možda i previše da se ipak gleda mi kroz
ine medije, kroz izjave nekih ljudi i kroz neke stvari koje se događaju u vanjskoj politici, možda ipak ako baš uzmite nam, ako smijem tako reći, uzmite nam pare, ali dajte nam ostavite malo dostojanstva, dajte nam ostavite ove jeftine stvari, plamen, znači što ne košta puno, čisto da se osjećaju ljudi bolje, dajte malo vanjskoj politici više dostojanstva Domovinskom ratu, pa onda što se tiče materijalnih stvari, ovih stvari koje koštaju, koje mora neko stvarno odgovorno napraviti, odgovorno potegnuti, di uzeti da bi se nekom dalo, tu uzmite nešto. Ali dajte bar na ovim stvarima gdje ništa ne košta, gdje bi trebali vratiti dignitet i Domovinskom ratu ili ljudima koji su bili u njemu, tu napravite nešto. Evo, to mogu svoje osobno mišljenje reći. Znači, to mi ljuti da čak i u tim nekim gestama nema, evo, to je stvarno možda i moj feler, ne znam to mi je hvala vam na informaciji, ali znači čak ni to, tu se ljudi osjećaju loše. Znači, nije vam gospodin Pandža pričao toliko o mirovinama, to ga ljuti. Znači, daj mu to, ako ovo moraš napraviti, ok, on će shvatiti kao i svi normalni ljudi, ali ovo nemojte mu ukinuti nešto što inače je normalno pravo, što je normalno bilo. S obzirom da sam iz obitelji poginulog branitelja, malo sam bio osjetljiviji na tu temu, pa sam zato odmah i krenuo ovako preispitivati. Prvenstveno, imao sam priliku vas pitati. Ne, pa dobro, evo, velim, kao gradski zastupnik moram priznati, nije mi na čast da ne znam da to nije tako, ali evo, kao gradski zastupnik preuzimam obavezu da to pitam. Vratimo se mi temama od kojih se živi, a to su robne marke. Pričali smo o njima ovaj čas. Gledajući u županiji, imamo robne marke vina, robne marke jabuka, zelja, ne znam više sve čega, ovih dana sam imao priliku. Sira, drageca. Da. Da li ta robna marka može u doglednoj budućnosti, ajmo biti jedan nivo proizvodnje i nivo klase u cijeloj regiji, ne samo u Zagrebačkoj županiji, nego i u državi. Kako vi kao stranka koja se, ajmo reći, bavi poljoprivredom, vi ste stranka koja u svom krugu, u djelokrugu najviše se bazira na poljoprivredu, kako gledate na takav model proizvodnje i klasifikacije prema robnim markama svih proizvoda u državi? Znači, Republika Hrvatska, ali sad govorimo o Zagrebačkoj županiji, mora biti svjesna da smo na globalnom tržištu mali. Znači, morate uvijek biti realno sagledati kakvi ste. Tako naši neki proizvođači moraju se također reći da su oni mali. Da imaju 3, 5, 7, 10, 15 hektara, 20 hektara zemlje, što je još uvijek malo za neke ozbiljne proizvodnje i da bi vi bili konkurentni u proizvodnji pšenice, primjerice ili kukuruza, jer vam konkuriraju iz drugih zemalja, neko ko ima po 300, 400, 500 hektara, razumijete, sasvim drugčije načine proizvodnje i drugčije uvjete možda za pojedine proizvodnje. Ono što je Zagrebačka županija napravila, i to je stvarno vrijedno pohvale, i tu je trebalo puno ulaganja od županije. Što je problem? U ovom trenutku postoji puno u Hrvatskoj manjih proizvođača koji za zajednički marketing i da bi oni zajednički nastupili na tržištu nemaju naprosto financijskih sredstava. Ne mogu to zajedno izraziti, nemaju ni znanja da to izraze i Zagrebačka županija je okupila te proizvođače, rekla primjerice, najbolji primjer su Vinske ceste i rekla, ok gospodo, vi imate volju, imate svoje resurse, mi ćemo vam dati struku, pomoći ćemo oko kreditiranja, pa primjerice kod Vinskih cesta Zagrebačke županije je napravljeno i arhitektura, znači tu su sve bili stručnjaci, ne samo evo proizvodiš vino pa ga prode, znači i dizajneri naljepnica, i arhitektura kako će ti njihovi na Vinskoj cesti, ti njihovi objekti izgledati, i oko financijski stručnjaci kako da se dobe krediti. Ja hoću reći da je to jedan ozbiljan pristup kojega nažalost na nivou Hrvatske, samo da vam kažem da sam ja bio glasnogovornik Ministarstva poljoprivrede 2002-2003, znači hoću reći da je jedan dio odgovornosti, da ne govorim ex katedra, nažalost u Hrvatskoj to niti smo mogli napraviti, niti je bilo moguće. Da je napravljeno na nivou Hrvatske, neki zajednički brend, da je napravljeno na nivou Hrvatske nešto, primjerice moglo se iz maslinovog ulja, moglo se iz vina teško jer imamo puno vrsta, tu je teško iz vina, ali recimo iz maslinovog ulja, mogli smo u svjetskim razmjerima bar u jednom malom segmentu zauzeti neku svoju tržnu nišu i reći da, mi smo ovdje brend, mi ovdje možemo konkurirati svim svjetskim proizvođačima kvalitetom i višom cijenom. Ono što je prednost robnih marki, samo malo da uzmem vremena, ajde da reklamiramo te robne marke, su to zavrijedile, je to da one imaju kontroliranu kvalitetu. Znači, za potrošača je bitno da on zna da se ta kvaliteta kontrolira, da ne može biti nivo kvalitete sada ovakav, preksutra ovakav, znači da ne znate što kupujete. Vi znate kada nešto ima robnu marku Zagrebačke županije, da to ima jednu kvalitetu koja se kontrolira, da to ima jednu malo višu cijenu, to moramo reći, ali da to dolazi iz njegovog susjedstva, da kupnjom toga on pomaže svojem susjedu kojega možda ne pozna, ali pomaže nekome ko živi na tom bregu, ko živi na tom selu, da tam ostane, da to bude lijepo zeleno, da tam pasu krave, da tam se vinova loza raste, da se reže. Mislim, hoću vam reći da je naprosto to jedan
osjećaj, to je znači za održivi razvoj, rekli bi u svijetu, to je jedan trend koji sada ide, znači održivosti, da vi kupnjom proizvoda dajete mogućnost i svojoj državi da se razvija, svojem selu da preuzimate odgovornost za nešto. Primjerice, neke druge tvrtke to rade tako da vam kažu da je